Kolega, šta radiš? Droniram se. Droniraš se? A gdje se droniramo danas? Čini mi se Dumanac. Dumanac? Kod Kaknja. I šta, hoćemo li okušati tvoju sreću? Što da ne? Hoćemo. Kako? Šta si zamislio? Kako si zamislio? Ljudi, treba nam priča još jedna. Ja sam prvo izviđača poslao, znači da vidim gdje u kojoj njivi ko šta radi. Izviđač se vinu u nebesa i kakva slika dole. Dobro, kako vidiš nas trenutno? Mi radimo. Da, mi vas zaradimo. Glavno, idemo sad nizbrdo, dole sam vidio jednog djedu. Dobro. Čini mi se djed, ima bijela glava, probeharala. Radi nešto, ima mezarje, ima jedna njiva iznad mezarja. Da. Pa moguće, znači, da potencijalna priča bude. Znači, idemo dole. Idemo dole naniže, dobro. Ajde, mičem kameru. Pa ti mič kameru, ja ću ovo drona, da ne bi izginuo, ili dron ili mi. Okej, daj mi kadar s dronom Šadi da nastavimo. Dronu, silazi. Pazi, kaže, žica. Uglavnom, to je to. Da, u selu Dumanac vidjeli smo potencijalnog sagovornika, zaista se nadamo. Ja moram ovo spustiti, znači ne mogu s ovim da djeda. Dobro, zaista se nadamo da će pristati na priču i eto, čovjek vrijedan. Šta snimaš? Šta snimam? Pa ništa, nećeš koristiti ovaj kadar, koristit ćemo dron. A snimaš tamo? Da, snimam. Joj, kao mi se danas... E, malo nam je teže danas išlo, jel tako? Uhodavamo se. E, pa bit ćemo bolji kada ponovimo ovo još par puta. Valjda hoćemo. E, moram ja sletiti. Moram, Šadi, moj Šadi, tvoje slijetanje, ništa. Ja bih poletila, Šadi bi sletila. Ti hajde lagano, a ja odo da parkiram pa dolazim. Idem. Ninja je sletio. Izviđač. Dobro dođe za traženje priče. Tako je. I vrijednih ljudi. Da. Idemo. Hoćeš ti ili ja, kolega Šadi? Slobodno ste rekao sve tvoje priče. Sve su, kažem, moje priče. Ljudi, dragi, Šadi, moj kolega Šadi je nevjerovatan lik. Znači, ja se čudim. Ne mogu se načuditi. Upravo je pronašao još jednu priču sagovornika koji se bavi sanjom, uzgojem, čega? Voće, čempresi. A sad ćemo saznati, evo. Sad ćemo sve saznati. Sad ćemo da saznamo. Hoće li domaćine? Jel to dobro ili nije dobro? Ako je dobro, ako nije dobro, da ja dam kolegi ovo da snima. Ja sam Šadi. Ja sam Mustafa. Mustafa, drago mi, ja sam Dijana. Mnogo mi je drago. Kažete mi, znači, gledali ste Tata Bradu? Pa ja to često puta gledam, ovako mene interesuje, pošto ja volim ovako ljude koji hoće raditi oko voća, oko bilo, poljoprivrede, nešto. Ja sam uvijek to volio i radio. I volim pogledat, pa ću biti neki savjet, nešto ću viš šta ljudi rade bolje. Možda bolje od mene, nisam ja onaj profesionalac, ali volim ovako voće, to obožavam. Mustafa, kako prezime? Haračić. Kako? Haračić. Haračić. Ja, u Zemci kažu Haračić i u Sarajevu. Ono je čiće, jel de? Nema čeće. Ja, ima čiće. Haračić je, ali... Ima, ali oni kažu jedno i jednako. Jes, a ovdje kažu Haračić. Haračić, znači Mustafa. A gdje smo mi, Mustafa, sada? Gdje se nalazimo, tačno? I mi iz Desetnika došli, a sad gdje smo? Gore je Desetnik. Da? Od nas 3 kilometra udaljen. A ovo se zove mjesto Dumanac. Dumanac. Jest. Eto, prvi put smo ovdje. Maleno mjesto, čini mi se. Koliko ima? Nije, veliko je ono. Ovo je ovdje, ovaj dio tako, ovo je staro selo, ovaj dio. Da. A dole ima dole i još dalje i tam preko ima još kuća. Ima, ja mislim, preko 200 kuća. Da, ima preko 200 kuća dole. Pa veliko je, sam je razbacano onako. Da. A sve se zove Dumanac. Evo, sve se zove Dumanac. Eto, otkud meni to da vi sad mene nađete? Pa Mustafa, slučajno, spontano, hvala vama što ste vi pristali da vas pitam, ovo je vaš dom ovamo, kuća vaša. Ovo je moja kuća i moje to je sve što je zagrađeno, to je tu gore štala i šta ja znam. Čemprese, ja sam uzgajao čemprese i šimšire 30 godina, evo i dan, sad hoću ovo da rasprodam i rasprodajem. Ima tam za kuće, morate i kasnije otići pa pogledati. Može, naravno, može. Ali evo ovo gore zemljište, nisam ja profesionalac, ali volim i evo ovo je moja parcela, evo sad vidite, ja to malo čistim, radim, u međuvremenu dok mogu ovako malo usvojiti. Sad ide Ramazan i to, pa ne mogu. Evo, ovo je moja parcela. Tam, a evo idemo na ovu gore parcelu. Može, može. Ima još. Evo, ja tu nešto pomalo čačkam, radim. Onako je to malo više iz hobija da ubijem vrijeme, jer vrijeme je tako. Ja sam u penziji već preko 10 godina. Evo, to je moja parcela, a nam do one voćke višnja. Za nje. Evo, ali ja to čistim, evo. Nisam počistio, vidite, to ja tek radim, čistim, krešim. Sam sam ne mogu ja to stignut, pa eto to tako. Pa ima još vremena, evo, proljeće tek nastupilo, tek lijepo vrijeme krenulo. Ovo sam razorao da posijem nešto. Jer ja inače uvijek sam sio, ja sam nekada imao i traktor i priključke, sve radio, troje djece odhranio i školu, jedno ekonomista, magistar ekonomije, jedno momak je, sad će on doći posla, on je mašinstvo završio u Zemci. Mašala. Ova druga i ona isto završila ekonomsku, sad je u Njemačkoj, tako da... Bogati ste, bogati. Bogati ste, evo kaže kolega, jeste svako, troje djece, bogatstvo, nema. Pa jeste, to je za mene, šta ja znam, mislim, to je tako, eto, Bog dao. A Hanuma? Ona je tam sprema, sad će sin doći posla. A ručak, jeli? Koliko je sati, sad će on doći. Oko 3-4. Pa eto, on će doći tu, sad baš za 10-15. Vidite ovo, ja sad i mlado, voće, sve to. Meni to nije mrsko, a ja volim orah, evo možemo otići dole na ovu parcelu. Može. A Mustafa, evo, otkada sadite? Bavite se sadnjom i čempresa i voća? Ja se to bavim iz mlađih dana, dok sam bio ono mlad, šta ja znam. Da. Posle braka, ono, kad sam se oženio, i onda razmišljao sam da i moja djeca imaju, da ne idu u tuđi. Naravno. I onda nema odakle, ja nisam voćku donosio i išu po raznim mjestima, evo sad tam desno. Evo, vidite, sve tu. Ovo je kruška jerbasna, to sam prikalio mi da ima, ovo su nekakve sumlije, u visočki kraj drži. Ona je dol crna, ona zardelija i tako, tu ima ono igruđe sam dole posadio i svašta, ali nisam uspio očistiti ovu. Čistim stalno, ali puno mi. Evo vidite, oraha je sad one krupne, ima njih više vrsta. Ima jedno 3-4 vrste oraha. Ja sam u Zenci radio na Brizu, tako znate gdje je Briz na Zenci. Ne, ja ne znam, možda kolega Šadi zna. Znate li vi gdje je Briz? Iznad rudarske direkcije u Zenci. Ne znam, neću lagati. Pa tu sam radio, vodio pilanu 7 godina, pa sam imao tu imao sam tu oraha razni, i voća, i šljiva, i svašta nešto. I odozvao sam ja donio. Tako tu da sam ja to sve rasadio, evo ovdje jabuka iz kalemiju i sve to rasadio i donio. Evo sad to je pošlo davati plodove, možemo ti šta. Vi ste znači čovjek koji je uvijek imao oraha u džepu. Kako kažu. Tako kažu na pilani da je imao oraha. Uvijek je bilo. Na pilani, uvijek bilo ko na pilani. Da. Ali, inače, ja sam po struci građevinac. Dobro. Ja sam išao u Zagreb, Avenija Većeslava, Holjevca, BB, 3 godine i polagu tamo građevinsku. I vodio sam objekat, onaj Đananovića, na Kamberoviću polju. Tu sam taj objekat vodio i sa tog objekta sam odšao u penziju. 8 godina, sam, ovo su moji oraci sve. Ta tam parcela nije moja, to je bila nekad moja, pa smo mijenjali tako to i sa drugim. I 8 mjeseci sam radio duže i posle toga sam odšao u penziju kad se objekat završio. Odšao sam u penziju. Čempresi, kako rekao ste, tačno, onda ima više nekih vrsta, ja sam vidio. Koga? U vašoj avuji dole, mladica. Šimšira, pa to... Šimširi, da, šimširi, ne mogu, navrh mi jezika, ono šao, nikako. Evo vidite, ovi orasi radi, to su orasi krupni, to su krupni orasi, ko sitnija jaja, eto onako, malo, ko je sitnija, krupnija. Mogu se plasirati. Pa tek su počeli rađati ove 2-3 godine. Zadnje 2-3 godine. Ja, ove 2-3 godine, tako da za moju potrebu. A hoće nam se korona i ovo sve... Pa dobro, šta ja znam, ove sam godine malo više zašu da se sjećam voća, ne mogu. Da smanjite, jel? Pošikao sam 2-3 jabuke i 2-3 šljive i svašta nešto. Ja ne vidite onu jabuku, ja sam tu sasiku puno i one dole. Da. Ima toga, svašta nešto ja nasadio, nema kakvog voća, nema. Ovo su orasi. Odozvu sa pilane, sa Briza i Zemci. To su ti orasi iz džepova. Orasi, ja ću šta ja znam. Mene zanima, moram da se malo ubacim, građevinac i onda kada dođe posle posla, jeli, onda nastavi rad ovako oko vočki, jeli tako? Posle posla, ja sam dole i stanovoj, 16 godina imao sam stan, pa sam stanovoj jer sam bio prisiljen rad vozarenja, onda ono rati, morao sam raditi, firma kaže moraš raditi, tako to. Tako da sam radio i jedno vrijeme sam vozario. Onda kad dođem, odmah se presučem, imao sam traktor i svoje priključke, držao sam po 2 krave i koze i svašta nešto. Sam držao radio, zato što sam morao djecu školovo i morao sam se baviti svim i svačim, samo da se isto vidi, da se djeca mogu školati. Možda ja sad malo pešćim kad govorimo, imam protezu, pa možda me slabije razumijete. Imamo mi iskustva i sa starijima. Što se tiče, to je tako sam se ja... Vrijedni jeste, spominjali ste malo prije, imali ste tada krave, koze, kažete držali... Imao sam po 2 krave i po 3 koze sam držao, koje se kozle po 3. I stvarno sam imao sreće u tome i u kravama i što se tiče, nisam nikad imao problema, bilo šta. A sada ste isto spomenuli da imate u dvorištu štalu, da li je ona trenutno prazna ili imate nešto? Prazna, nema ništa. Je li ne može se ili ono nema potrebi? Meni je već sad 70 godina. Onda je i žena je tako tu već i djeca nisu zato da mi više držimo. Oni sad dotiraju sve što je. Oni dotiraju i neće, oni više da mi tu, jer znaju oni kako smo mi njih iškolovali, radili do naveče. Neka su ljudi naišli u džamiju pa kažu da će mi isključiti struju, a ovdje se sati isto varam sijeno. I tako to. Smetali ste, ja? A ja, svačno, evo tu, taj dio moj što se tiče ovo tamo te dovolje, živice. I ovo sve vi održavate? Ovo ja održajem. Ali evo nisam uspio sve ovo da počistim, imamo pograbiti. Sad se bojite da neće ko šta? Nisam smio i paliti, jer ne daju paliti. Da, ne daju, jel' tako? Uglavnom se žale. Vidjeli ste onu kamaru gore, onaj granja ne smije zapaliti Ivo, pa moram to vidjeti šta ću raditi. Možda ću nekad zapaliti kad već trava bude zelena, visoka, da ne može se ništa nastavno proširiti. Da, do duše da ne dovedemo u opasnost okoliš. Ovo je starija malo. Ovo je starija jabuka jedna, ona se zove bijela jagma. Ona rodi po jedno 200 kila, 300, ja sam imao sad sasiko dole da mi ne ide. Na jednom stavu? Na jednom stavu. Sad će meni, ja svaki godin imam po 2-3 tone jabuke. I ne mogu ja to više, ja imam pekviza, pokazat ću vam. Šta smo mi sve napekli, po 4-5 kazana mi pečimo toga svega i od kise ovu slatki. Pa hoćemo li tamo da abuje? Možemo pogledati. Tama ni čempre se izbliza i šimšire. A ja, evo vidite, ja sam posadio i drijen. Da imam i drijen, ima i ovdje, ima i gore na onoj parcijeli. Ovo je iz obike što sam ostaje zova. Da imam i to da ne idem, evo, i ovo tamo isto tako. Mustafa, ima li nekada nešto da se nije htjelo primiti? Neće pa neće. Kažu, moraš ima sretnu ruku. Vjerujte da sam ja išao u narodu i kalemiju i mnogima sam ja, šta sam ja voće s kalemiju zovu me, hajde. Kad meni je išao to od ruke. Hoće vam to znači. Odroda što kažu. Pa eto šta ja znam, evo vidite, sve sam ja to kalemiju, evo i tu javu. I ovo, sve sam to... Ovaj kalemi koji sam ja kalemio, šip, evo ostavim ovako da ne idem tamo. Imam ja tog voća ovdje, što se sadio sve, uzgaju, da imam za sebe i za svoju kuću. A što bude više, dajem i svijetu. I svijetu dajem, evo vidite to. Ovo su dunje. Dunja. Ja, i šta ja znam. Mustafa, znate šta ja sad dok vi tako pričate, šta sve imate ovdje na vašoj njivi? Ja samo sam požalila što ovo nije sada jul, august da ja mogu ubrati šta. Evo vidite što mi je divlje krme, ovo mi se uzbucalo ovdje. E to je to znači, vidim da je malo. Pa sam ja momka doveo da mi frezom isfreži i prošle godine i ove godine. Ako pognjojim, onda mi uzbuca. i tako tu, ali šta ja mogu? Nadam se šta to, Iva, ovdje znaš. Nisu našli tartufe. Ne me iznenadilo i toga da imate. Pekli smo i pekme za raskoruše. Raskoruše? Raskoruše, kude je žena imala, pokazat ću, a vjerovatno. A neki dan je dala, došli nam u goste ovaj. A ja ću ponijeti ovu. Ili vam treba pomoći nešto da ja ponesem? Ne treba ništa, ja sve. Ja sam čak što više ovdje grožđe posadio sad. Da? Vidim, da imam ovdje kad dođe na nju, da imam ja sebi otkinuti. E sad, ja tu tek malo kod, hoću da dotiram fino, šta ja znam, evo vidite, čistim, ali ne mogu stići. Borim se, ali ne mogu stići. Pa ja, evo, prošle godine sam prikalemio, eno vam ovdje možete vidjeti, ona trešnja Mostarka. Da, Mostar, to su one rane koje dođu 20. Maja. Ovo je nekakva šljiva brown boje, ravna šljiva, ali ja to ne znam kako je. To je mene čovjek dao. On je radio na željinskoj stanici. Radio na stanici kao telegrafista. I Srbije mu neki čovjek donio. Ja onda od njega donio pa prisadio, ali je trebalo gore prinijeti, ne možem vodu biti. A vidite vi ovdje pusti jabuke, šta je ovdje bilo jabuke? Pogledajte. Evo vidimo, još uvijek je na zemlji, da. Pogledajte. A vidite, a šta je dole zapletom? Šta je dole zapletom i šta je dole prošlo? Eno vidite, sve tu, vidite dole zapletom, pusti jabuke, evo tu. Tu, vidite dole, eno dole ispod. Što sam ja zgrnuo da mogu prasiti. Evo i to je moje tamo sve, tam taj dio. Nešto stiče, ovo isto je došlo, ima toga svega, samo... Ne znam da vam pravo kažem, omladna ne može stići, nema vremena. Ja to radim još ovo godine, 2-3, koliko ću biti živ, ne znam. Ali... Izmiče se sve, godine učini svoje, ne može se sve stići. Ima puno toga. Zamor materijala. Puno. Evo, sad sam vam rekao, prošle godine i pretprošle ja sam imao po 2-2,5 tone jabuke. Nisam imao kome da je prodam. Došli mi, kažu mi daj po 10 feninga, oberi mu i u vreće zapaku po 10 feninga. I ja sam ovako, eto isto što ovaj momak sad tu, ja sam njemu rekao, momak, hoćeš ti na kafu da mi idemo, kaže, ne mogu, ja sam mi ti završila, rekao, po te pare, rekao da ti ja berim, izvijem, rekao, nek sve ovako propane. Eno, vidite, puste. To je sve, ali šta ću ja propada? Nema tvornice ovdje. Ovaj kraj gravitira sa voćem i uvijek je poznat, od Visokog dole do Lašve, ali nema niko volje da napravi tvornicu jednu marmelade i bilo šta kao što je neka bila Banja Luka, ako se sjećam, nema niko, jer ovdje nema polja pa da ima žitnici, nego upravo samo je tu, a svaki ima nekakvog voća. Neka su bile otkupna stanca i bila u kakvim, šljiva su, a sad nema. I sad je veliki problem ti ljudi koji imaju ovo voće, nemaju ga gdje plasirati. Rođak, dobro, zdravo. Kako ste? Nemaju ga gdje plasirati ovo voće. Ono, nažalost, truhne, narod se trudi, uzalud ispade. Pa eto, da ste vi došli u ljetnu periodu, pa da i vidite svega i svačega. Eto to, ako vam se ikad pruži prilika usput, na vratu, ja sam podkućio ovdje. Mi ćemo vrlo rado doći ako smo dobro došli. Uvijek. Kod mene uvijek. Mi nećemo završiti kao taj što je kupovao. Evo tu, što se tiče toga, ja sam uvijek zato svak nek dođe, ne mora nikad ništa niko kupiti. Ništa, evo, sve sam ja imao, proćemo sve na jednom strane. Može. Tu, sam tamo upršte. Evo i Kristikova će neka nula srka tamo ugazila. Slobodno vi ušte. Bome vidi se da se radišni, Mustafa. Sve je na svom mjestu, sve je cakom pakom. Vjerujte, ja sam se bavio nekad ovom zelenlom ovim. Šta sam ovoga imao i prodao? Pa ovog ovdje. Tu su ostali pojemkom avđa. Ono ona crvena ruža, što se je neka sug starije žene što su pravile zvani himbe, neka miriši on, eto. Ja sam ovdje koliko puta posadio razne sance, ali neko dođe kada daje mi ove, molim te. Evo, ovo je sve tako. Ovdje sam imao Imao sam nekad i voća i sve, ali tu se sasjećeno. Ne može štala je tu bila, bile su dvije krave unutra, bile su gore koze, bilo sve tu, sve sam ja to održavao, ali sad više nema ništa. Ne da im djeca nisu ni zato da onda i oni... Pa nema potrebe, sami kažete brinu o vama, ništa ne fali. Ja sam toliko sretna sa djecom. Ja sa njima nekad dođem u sukob, što radim i tu. Evo tu mi je bunar dole, bunar punije vode uvijek. Što se tiče ovoj stu, tu stavimo tendu, sad sam natkrio samo da mi popločan je stu, što se tiče. Ova jabuka, kad mi balvane iz tovare izlomili su i pa sam odlučio drugu da posadim, a nju nekako mi je puno oštećena pa ću ukinuti. A 30 punih godina kako nam je kalemio. A rađa li još? Po 300-400 kila jabuke je to ovako jabuka krupna. Kako god naiđe mene pita mogu li otkinuti, evo ti gore ljeste, izaberi koju hoćeš, natrgaj koliko hoćeš, šta ću ja sa njih to? A to je jazuk onda posjeći iako je oštećena, je li tako? Tam sam zakalemio, ali ovdje. Kod vas se mogu kupiti šimširi, čempresi, pošto su. Kalemi. Kako ide cijena? Možda će nekoga zanimati, Mustafa, od naših gledalaca. Da vam kažem nešto. Ja sam tu jedno vrijeme sve ovo imao zasađeno. Ovda, dole i sve tu. Ali dođe mi inspekcija iz Sarajeva. Kaže, nemaš odobrenje za to. I onda sam ja to morao ukinuti. Oni su mene prisilili da sam ja to morao. Išao sam imao nasud zbog toga sa njima. I tako. Godinama sam ja to radio, preko 30 godina sam znao ovaj komšija, ili to sve zna. Eno dole ostavio uzorak i od nje sjeme se uzimalo, od one dole. Ali već sad ne mogu i onda ovdje se riješi nešto da sa njima više imam posla. Naravno, razumijemo. I sad evo ovdje ću, otvorio sam sebi sijem, nešto ću sebi ostaviti odavde, ovo ću nešto još prodati, tako tu da ostalo je vrlo malo. To vam je tu, eto, šta ja znam, ja sam maline, uzgajao sam mene jagode dole, bio sam jagode. Ali neko hoće da ste poželjeli uzgojiti, a nijeste? Ili vam nije uspjelo, nije vam se dalo, ili eto, prosto niste našli još? Nije mi se dalo, ima neki voćki krušaka koje nisam ja uspio tu iz razloga što sam ja puno bio zauzet. Radio sam u Zenci Bozare, ujutro ođem u 5, dođem na večer u 5, poslova vam puno, zemlje puno, obrađivati nisam mogu, tako da mi se nešto izmaklo neki voćki, ali evo sadik, to je ne vidim da su ne male sadik, kalevi, ali ko će to doći kad ti? Ja sam sa djecom sjedio i popričao sa svakim. Ko hoće školu učiti, ja se truti, ja žena, i mi ćemo se truti, mi ćemo školovati. Ko neće, kosa, motika, lopata i zdravđac. I sad izaberte. Svakom sam ja to očito, sa troma. Znači njima na volju, ali čega se late to i to? Ništa, koga, ja neću. Godinu dana možeš pauzirati, a ako proflaš godinu dana, ja ću još jednu godinu. Ali više nema, onda ti je motika, lopata i dalje poljoprivreda. Pa vidit ćeš onda kako je. I tako da su oni svi, ali jesu ti Bog ih je nadario, mislim tako, odlikaši su bili, dobivali su razna priznanja. Ja hoću sad ovo malo dotiram da sredim, da neću više, možda ću još nešto malo prikalamiti, neku voćku, ali sad se više opustio. To sve čisto za vaš čef, ako kad budete htjeli mogli to. Ješ, tako bude. Čemu vrijeme to mi vakat. Ako bude to što stiče, ali eto to tako je. Šta ja znam, mislim... Znači, dok ste se sikirali, bijelilo je. Kad ste se prestali sikirat, stalo je. Ući kafu popiti. Hajmo ući kafu. Nismo je već pili, evo čuli ste sad. Pili smo kod komši i gore sad. Opit ćemo opit. Nekada da ste živi i zdravi. Ja ću zamjeriti ako ne... Nemojte, mi ću vam zamjeriti, ako ja budem morao opet popiti. Kolega će se mnogo žrtvovati. Ja sam žrtvovati previše, pazite. Ništa ovdje nije u mene... Sakriveno, slobodno vi možete ući, evo. Ja imam i sad, ušte mi slobodno. Vrijedni ste ljudi. Oboje ste vrijedni, maša. Dole je sve to bilo puno. Da? Evo vidite ovi paketi, sokova, sve to. Što se tiče toga, ja sam... Ovo sam ja kuću pravio. Evo vidite, ovdje su sve sokovi, ja mislim da su ovdje. Sve tu ima piše šta je šta. Evo, sok od rijena. Jeste, jeste. Sok od rijena, evo, sokovi. Cesto pekmez, evo. Ćemo izaći sada napolje. Hoćemo i da se zahvalimo Mustafi što nam je sve ovo pokazao, što je Mustafa pričao sa nama. Mustafa, hvala mnogo. Mustafa je pravi domaćin, svaka čast Mustafa, da se rukujemo. Moram da vam se zahvalim mnogo na priči za našu televiziju. Hoćemo barem kafe. Šadi, ima li gdje da stane jedna šolja kafe? U mene ne ima, dok samo gledam. Može pola. Može, kaže. Hajde vidjet ćemo, ima možda mjesta za gutljaj, mada Šadi mi je sumnjiv dosta i njemu on se ljudi prejevo gore. Pio, jeo. Kaže ima Šadi, ostavi malo, prepolovi porciju, nećeš moći više nigdje ništa. On ne zna. Ništa ne zna čovjek, moram da ga učim. Šalim se, naravno, zezam ga ovako, prilika prvi put da radimo zajedno pa da ga malo zezam. Mustafa, hvala vam mnogo, zaista. Hvala i vama. Nemojte šta zamjeriti. Nemojte šta, molim vas zamjeriti. Šta, hoćemo kako? Voda moramo mi dalje. Nas čeka i dug put. Ja se naljutim onda na vas. Ja ne volim da mi se sagovornici ljute. Mustafa, dedervi tamo, riješite tu kafu, a ja ću da odjavim našim gledalcima. Evo, sunce je granulo, vidim džamiju, Šadi, hajde malo ovamo, pogled gore. Dragi naši, bila je ovo još jedna od mnogih u nizu interesantnih priča, još jedna koju sam odradila sa kolegom Šadijem, još jedna iz Kaknja, eto, ne znam šta bih rekla, i dalje ostanite uz program televizije Tata Brada, svakako vas čeka još mnogo zanimljivih pričica. Mi nastavljamo put Srebrenika, međutim, to nije sve. Moglo bi da se usput, nisput nađe još neko raspoložen za priču. Poput Mustafa. Poput Mustafi, naravno, naravno. Mada teško naći potpuno istu vrijednost. Nije nam zanimljivo, nije nam zanimljivo. Pa nećemo mi na svadbu da idemo. Šta ja znam, rekao, Boga mi rekao. Samo vrijedne su vam i komšije, gledam, radi se i kopa se. Eto vidite, pa krv nije voda. Krv nije voda. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada tim.